I ove nas je godine Dream Coop doveo u Poreć. Prošlo je godinu dana od kad smo se javljali sve ove lokacije, ali nije se puno toga promijenilo. Turistička sezona u Istri je u punom jeku, a sporta za djecu ne nedostaje. Kako nam je bilo ove godine na Dream Coopu, pogledajte u minutama koje slijede. Sedmo stanje, drago nam je da smo tu svake godine. Sad smo počeli smo govoriti da je ovo doba godine kada nam je turnir kao za Božić, da ima svoj dio godine. Tako da zadovoljni smo, sretni smo što imamo velik broj momčadi, sve veći broj djece i jako puno pozitivnih povratnih informacija od klubova koji su nam gosti. Uvijek ima mjesta za poboljšanje i za napredak. Svake godine se nešto novo dešava i događa. Koliko je ekipa ove godine? Evo ove godine imamo 66 momčadi. Što se tiče nekakvog povećavanja i proširivanja, mislim da bi trebali ići u smjeru produživanja za još jedan dan, zato što je stvarno smo tri dana u punom pogonu kroz cijeli dan. Ono što je jedna zanimljivost za ovu godinu je da prvi put imamo dvije momčadi djevojčica. To nam je jako drago jer su cure sada tu, one igraju u kategoriji U9, igraju u kategoriji U11 sa momcima i to su curice većinom iz SAD-a. I imamo momčad selekciju naše županije koji se natječu u kategoriji U11 isto tako da jako nam je drago da je to prvi put ove godine. Znači, podržavanje sadržaja koje mogu biti motivom dolaska velikog broja gostiju je nekako utkano u strategiju razvoja destinacije Poreč. Ovaj turnir tradicionalno već 7 godinu za redom dovlači mlade iz cijele Europe, ali usudio bih se reći svijeta, s obzirom da imamo i ekipu iz Amerike. Dakle, to je neki pravac koji smo si zacrtali u kratkoročnom razdoblju, držimo se toga i ostvarujemo velike brojke u predsezoni. Da, ono što kažem svaki put, za Poreč možemo reći stvarno puno toga, ali prije svega je grad sporta. Svake godine još jedan sportski klub više, još jedna vrsta sporta više, pa smo sada, ja mislim da smo prešli 33 vrste sporta, različitih sportova ovdje u Poreču, u našoj sportskoj zajednici, preko 50 klubova ili 54, tako nešto imamo. I stvarno vrhunske manifestacije svake godine sve više i više. Evo ove godine čak dogovorili 4 svjetska prvenstva u boksu, u hrvanju, u rukometu, u hokeju. Dakle, zaista možemo reći da smo na nekoj svjetskoj karti, definitivno naš mali grad. Kad govorimo o nogometu, evo zadnjih nekoliko godina razvijamo sve više i više isto tako nogomet i nogometne terene. Evo krajem ove godine u planu je još jedno nogometno igralište, dakle izgradnja i upravo razvoj ovakvih turnira kao što se nalazimo evo danas. Ovo je 7. godina za redom, 6 zemalja, preko 1200 sudionika, dakle svake godine sve više i više i nekako feedback svih onih koji dolaze ovdje, ali i naših građana je da stvarno jedan mali grad kao što je naš grad Poreč ili ti nešto malo manje od 20.000 stanovnika, što se tiče sporta ima, ajmo reći, skoro sve. Svakako ovakav turnir donosi velike benefite nama u sportskoj zajednici, prije svega jer širimo masu djece i to je ono što stvarno nas čini sretnima. Mene kao roditelja dakako još više to veseli jer kao što je moje dijete u sportu, tako očekujem da i druga djeca uđe u sport. A Poreč kao grad sporta, hvala Bogu, može se pohvaliti sa 37 sportova, tako da stvarno za svako dijete imamo ponešto. A kažem, ovaj turnir samo nam može donesti velike, velike benefite za zajednicu i za roditelje koji su svakako moraju podržavati svoju djecu da i ovi turniri, jer hvala Bogu bez roditelja nema ništa, da i ovi turniri ovako zažive u još većem broju. 2019. smo došli prvi put sa generacijom 2008-2009. Dečaci su došli, igrali ovdje i bilo je zaista divno. I posle toga svake godine dovodimo po jednu, dve ekipe. Ove godine imamo tri ekipe, prvi put ženski tim, ekipica je došla i zaista sve super. Kako Amerikanci i djeca Amerikanaca reagiraju na Hrvatsku i na ovako jedan predivan turnir ovdje? Oduševljeni su, zaista oduševljeni su, djeca uživaju, veoma je bezbedno, odličan smještaj, odlična hrana, roditelji uživaju, prave razne ture, idu, posjećuju okolna mesta, uživaju na moru, zaista predivan ambijent. Ovo nije samo na nacionalnoj razini, već je krenulo se širiti i globalno cijeli ovaj turnir. Rekao si da imamo goste iz SAD-a, da, iz San Francisca, klub je Burlingame. Oni su naši gosti u nogometnom klubu Jadran, ovo je sad već treća godina, ali po prvi put su baš na,
na Dream Cup. S obzirom da je ovo zabavnog karaktera, sjećaš li se možda nekakve anegdote ili nešto zabavno što bi nam mogao ispričati da se dogodilo, a da nije toliko možda traumatično za djecu u nogometu? Pa, ono što nas veseli je da smo, kažem, sad 7. godina, dečki koji su bili na prvim izdanjima turnira, sad su već odrasli skoro momci koji postaju punoljetni, koji su nama tu u organizaciji. To je ono što nam je iznimno bitno, da u klubu stvaramo tu neku kulturu, da su dečki blizu klubu. Druga stvar je da su neki momci koji su prošli kroz turnir došli do svojih reprezentacija, da su članovi mladih reprezentacija, i to je ono nešto što nam je onako posebno drago, da su dio svoje karijere i neke početke počeli i na našem turniru.